ramazanske uspomene. Također neka od uspomena jeste vezana za te dane u školi, kada smo mi jedni drugi posticali da postimo. Šta je budućnost? Budućnost je nešto što će se desiti. Budućnost je nešto što se, na primjer, sutra mora desiti nekad. Budućnost je ono što se još nije desilo, tak treba da se desi. Budućnost je nešto što će biti kad odrastemo, tako. Budućnost je nešto što će se tek desiti. Šta je ilahija? Ilahija je muslimanska pjesma. Ilahija je pjesma koja je glavišća Amije. Asbira bil djelala ma fiu kalbin gajrula nurmu Muhammed sallallala ilahe illallah. Šta je proljeće? Proljeće je sve što nas okružuje. Proljeće je četiri godišnja duba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.